U svom bljištavilu koji nas okružuje u ovom vremenu iščekivanja, u današnjoj emisiji prisjećamo se vremena kada je Bijeli put došao u Novu Bilu. Kada je Lašvanska dolina bila u bezizlaznom stanju, u potpunom okruženju. Dobri ljudi, hrabri ljudi koji su prepoznali potrebu, koji su imali osjećaj za druge ljude, organizirali su humanitarni konvoj pod nazivom Konvoj Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Prošlo je tomu 31 godina. Hvaljeni Isus i Marija, s vama je Marija Garić. U tom vremenu, u Lašvanskoj dolini, kada se svaki novi dan iščekivao sa zebnjom u srcu, kada se u tom sljedećem danu osluškivalo kad će negdje netko poginuti, koliko će ranjenika u ratnoj bolnici, crkvi umrijeti zbog nedostatka medicinske njege, pribora, lijekova, te trenutke i danas mogu doživjeti samo oni koji su proživjeli taj trenutak. Ali taj osjećaj svake godine iznova, evo već 31 godinu, moramo prenijeti svima onima koji to nisu proživjeli. Mi to danas u ovoj emisiji činimo na način zahvaljujući onima koji su svojim dolaskom i svojim dobrim dijelom donijeli svjetlo Lašvanskoj dolini u prosincu 1993. godine. Hrvati Središnje Bosne dio su jednog hrvatskog bića. Hrvatima u Republici Hrvatskoj je stalo i tada, a evo i danas, do vašeg opstanka. Drago nam je što ste opstali, što nas je imao tko dočekati. Drago nam je i što pamtite Bijeli put. Taj napor kojeg smo mi tada učinili bio je minimalan, primjeren opasnosti i vremenu u kojem smo živjeli. Bila je to normalna ljudska reakcija i pomoć. Riječi su jednog od organizatora Bijelog puta, gospodina Ante Damjanovića, prigodom proslave jedne od obljetnice Bijelog puta. A tijek realizacije i putovanja konvoja Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu opisan je u filmu Bijeli put, iz kojeg preuzimamo dio teksta. Iz Zagreba 10. prosinca 1993. godine pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske dr. Franje Tuđmana i uz pratnju predstavnika Katoličke crkve i Franjevačke provincije Bosne Srebrene kreće veliki konvoj humanitarne pomoći nazvan Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Trajao je 14 dana, a dočekan je suzama radosnicama i do neba velikom hvalom. Konvoj su pratili ratri, medicinari, humanitarci, novinari i kulturni javni radnici, a svih njih s vozačima bilo je 143. Bolnica u Novoj Biloj bila je na izdisaju. Ranjenici su umirali jer nije bilo osnovnih lijekova i medicinskog pribora. Glad je opasno prijetila Hrvatima cijele Lašvanske doline.
početnoj koloni vozila putem preko Splita pa dalje preko Tomislavgrada priključivali su se novi kamioni i novi suputnici. Konvoj su predvodili Herman Vukušić i dr. Slobodan Lang. Na Pavlovici pred Gornjim Vakufom bili su zaustavljeni i tu su u hladnom prosincu probdjeli 2 dana. Napokon se nekako krenulo dalje. Konvoj je stigao u Novu Bilu 20. prosinca. Svi su odahnuli, a Novobiljani su bili oduševljeni jer je stigla toliko željena pomoć i jer su osjetili ljudsku solidarnost na djelu. Konvoj se 22. prosinca 1993. vraćao iz Nove Bile. Kada je izlazio iz Gornjeg Vakufa i prolazio pored posljednjih kuća, na kamione je iz obližnjih kuća otvorena rafalna paljba po kamionskim kabinama. Naoružani ljudi su nasrnuli na krhke i goloruke humanitarce, zlo na dobrotvorce, kako zapisa fra Franjo Grebenar, župnik iz Nove Bile. Na licu mjesta poginuo je vozač Ante Vlajić, rođen 1934. godine iz Splita, a 3 sudionika Bijelog puta su ranjena. U spomen na taj tužni dan u župnoj crkvi u Novoj Biloj svaki 22. prosinca slavi se sveta misa za pokojnog Antu Vlajića. Jedna ulica u Novoj Biloj, ona koja vodi s magistralne ceste ka crkvi, nosi njegovo ime. Evo, i danas kroz spomen na ove dobre ljude cijela Lašvanska dolina odaje veliku zahvalnost tisućama dragih i dobrih ljudi koji su joj pomogli i unatoč svim teškoćama došli pružiti ruku pomoćnicu u znak podrške da puk hrvatski u ovoj dolini nije sam. Sve riječi čine se suvišnim kada se ljudima dogodi ono najgore, kada usta zanijeme, grlo se stegne, oči orose. U velikom lancu ljubavi Lašvanski puk ostaće zahvalan svim sudionicima konvoja. Veliko hvala i doktoru Slobodanu Langu, hrvatskom liječniku, humanitarcu koji je bio političar, ali i vjernik, branitelj, znanstvenik kojega će hrvatski narod ovoga kraja pamtiti po ogromnom doprinosu njegovom opstanku. Profesor dr. Slobodan Lang rođen je 1945. godine i stalno je bio nastanjen u Zagrebu. Medicinski fakultet završio je u Zagrebu. Doktorirao je i položio specijalizaciju socijalne medicine. Autor je više od 100 stručnih i znanstvenih članaka, te autor i koautor više knjiga. Bio je posebni savjetnik predsjednika Republike Hrvatske za humanitarna pitanja u razdoblju od 1993. do 2000. godine. Bio je zastupnik u Županijskom domu Sabora Republike Hrvatske, veleposlanik u Ministarstvu vanjskih poslova Republike Hrvatske, voditelj hrvatske delegacije u Interparlamentarnoj uniji te član Vijeća Europe. S osobitim uspjehom profesor Lang djelovao je vrijeme ratova na području bivše Jugoslavije, kada je svoj ugled, rad i iznad svega hrabrost nesebično stavljao u funkciju spašavanja ljudskih života i pomaganja najugroženijima. Potpuno drugačije od većine humanitaraca, dr. Lang život je posvetio humanitarnom radu, a u toj posvećenosti čovjeku u potrebi Bosna i Hercegovina je imala posebno mjesto. Dr. Slobodan Lang među najzaslušenijim je za pothvat organiziranje konvoja Bijelog puta, kojim su sudionici konvoja riskirali vlastite živote kako bi pomogli ljudima u nevolji. Svim opasnostima usprkos, Bijeli put je stigao na odredište, a dr. Lang postao je omiljeni humanitarac u središnjoj Bosni. 2015. godine Općinsko vijeće Vitez proglasilo je profesora doktora Slobodana Langa
počasnim građaninom Viteza. Njegov je i veliki doprinos gradnji Hrvatske bolnice dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj, čiji je pokrovitelj izgradnje bio pokojni hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Dr. Slobodan Lang preminuo je 23. veljače 2016. godine. Uz ime dr. Slobodana Langa neizostavno je spomenuti i dr. Hermana Vukušića, jednog od organizatora i sudionika konvoja. Zajedno s doktorom Langom predvodio je ovaj konvoj. Rođen je 1966. godine. Diplomirao je na Medicinskom fakultetu u Zagrebu, specijalizirao psihijatriju. Od 1993. godine intenzivno se bavi utjecajem psihičke traume na duševno i tjelesno zdravlje hrvatskih branitelja i žrtava Domovinskog rata. Na tom području autor je niza znanstvenih i stručnih članaka, javno-zdravstvenih inicijativa i projekata, te je čest predavač na skupovima u zemlji i inozemstvu. Član je Američke akademije stručnjaka za traumatski stres. Bio je stručni suradnik Europske komisije za pitanja psihosocijalnog stresa, te pozvani predavač na godišnjim skupovima Nacionalnog centra na jednom američkom sveučilištu. Predavač je i na dodiplomskim i poslijediplomskim studijima medicine i psihologije. Obnašao je dužnost pomoćnika ministra obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti u vladi Republike Hrvatske. Na društvenim mrežama dostupna su prisjećanja dr. Hermana Vukušića na humanitarnu akciju Bijeloga puta kojoj je bio sudionik. U tom prisjećanju govori kako je grupa hrabrih ljudi velikog srca okupljenih u akciji Bijeli put i karitativnoj franjevačkoj udruzi Kruh Svetog Ante odlučila pokušati pomoći i u nešto više od mjesec dana organizirala 99 kamiona hrane, lijekova, medicinske opreme i ostale pomoći koja je pod nazivom Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu, te 10. prosinca ratne 1993. na Dan ljudskih prava sa Zagrebačkog zapadnog kolodvora krenula put središnje Bosne. Za konvoj Bijeli put dr. Herman Vukušić kaže da je bio i ostao najveća humanitarna operacija sprovedena u ratnim uvjetima nakon Drugog svjetskog rata. Istaknuo je kako mu je kao sudionik konvoja bilo čast sudjelovati u toj plemenitoj akciji koja je pokazala nezapamćeno jedinstvo hrvatskog naroda, te kako tom prilikom zahvaljuje svima onima koji su bili dio ove povijesne priče. Svake godine prigodom obilježavanja obljetnice čuju se riječi kako su svi Hrvati Lašvanske doline izuzetno zahvalni organizatorima i sudionicima Bijelog puta i pokojnom Anti Vlajiću. Kako je Bijeli put njima tada dao nadu, kako su tada, kada su se našli u teškoj i bezizlaznoj situaciji, doživjeli da im netko pruži ruku. Bijeli put donio je svjetlost i nadu. Tu se ne misli samo na materijalno, nego i na podršku i poruku da nisu sami, da Hrvatska država i cijeli svijet zna što se događa u cijeloj Bosni. Svake godine o obljetnici konvoja Bijeli put sudionici se prisjećaju, a današnji puk Lašvanske doline zahvaljuje se svim dobrim ljudima koji su činili sve kako bi donijeli svjetlo pod ovo nebo.
U našem osvrtu na ovaj događaj predočili smo riječi zahvale svima koji su doprinijeli realizaciji ovog humanitarnog konvoja kojeg su predvodili dr. Slobodan Lang i Herman Vukušić. Dolaskom u središnju Bosnu uspjeli su probiti potpunu 8-mjesečnu blokadu 70.000 Hrvata u Lašvanskoj dolini koji su bili u okruženju. U listopadu 1994. godine položen je kamen temeljac za novu hrvatsku bolnicu dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj. Bolnica je dovršena i otvorena 1999. godine i stoji na raspolaganju svim stanovnicima Lašvanske doline. Bolnica u Biloj je svjetlost i nada, kaže jedna dobro poznata pjesma, a uvijek se spominje ime jednog čovjeka, humanitarca, svećenika Franjevca, fra Franje Grebenara Grebe, koji je rođen 1951. a umro 2010. godine. Dragi slušatelji, u svom blještavilu koje nas okružuje u ovom vremenu iščekivanja našeg spasitelja, vremena došašća, neka njegovo malo i skromno svjetlo bude ono koje će nam uvijek i iznova kazati put i smisao, koje će nas ohrabriti i učiniti da i mi budemo svjetlo drugima. Bila je to još jedna emisija Svjetlo dobra. Hvaljen Isus i Marija.